Caritas Biskupije Banja Luka je kao jednu od svojih aktivnosti imao i razvoj poljoprivredne proizvodnje. U ove projekte se ušlo kako bi se podržao održivi povratak izbjeglih osoba i pomoglo onima koji su ostali na svojim ognjištima. Ovo se nametalo kao logičan nastavak ranijih aktivnosti koji su se ogledali u donacijama u stoci, sjemenskom materijalu, poljoprivrednim mašinama i priključcima. Caritas Biskupije Banja Luka je cijelo vrijeme svoga postojanja, to je evo, na godinu 30 godina, nastojao odgovoriti na aktualne potrebe stanovništva u ovom području. Jedan od velikih problema je svakako mogućnost rada, jer jako je malo radnih mjesta i velika je nezaposlenost, tako da se već dugo vremena bavimo projektima zapošljavanja, stvaranja radnih mjesta. I jedan od svakako naših, rekao bih, najboljih projekata jest naša farma, odnosno zemljoradnička zadruga Livač, u kojoj osim farme uzgoja stoke, odnosno proizvodnje mlijeka, također imamo i jednu siranu. I time se zapravo naslanjamo na jednu dugu tradiciju, jednu vrlo bogatu tradiciju trapista u Banja Luci koji su jako puno pokrenuli upravo u ekonomskom smislu. U cilju proširenja kapaciteta proizvodnje mlijeka i otvaranja novih radnih mjesta, Caritas Banja Lučke biskupije odlučio je da izgradi još jednu štalu. Kreditnim sredstvima izgrađen je objekat kapaciteta 170 muznih grla. Sa ovim objektom cilj je proširiti proizvodnju na 300 muznih grla i povećati proizvodnju teladi i junadi. Ukupna proizvodnja mlijeka bi trebala biti 6000 litara mlijeka na dan. Zemljoradnička zadruga Livač trenutno ima 18 stalno uposlenih djelatnika, ali kada je povećan obim posla, angažiramo i dodatan broj sezonskih radnika. Pored toga, za obavljanje poredenih aktivnosti u polju, angažiramo i lokalne farmere. U određenim popravkama koji su nam neophodni na našoj mehanizaciji imamo jako dobru suradnju sa lokalnim zanatlijama. Mi vršimo i otkup viška poljoprivrednih proizvoda od lokalnog stanovništva, tako da na jedan direktan ili indirektan način je za našu zadrugu vezano više od 100 obitelji. Proizvodnja ratarskih kultura i žitarica prvih godina bila je namijenjena za karitativnu pomoć potrebitima. Sa razvojem farme se ta proizvodnja sve više okreće osiguranju nužne hrane za stoku. Na 150 hektara proizvode se žitarice, kukuruzna silaža, sjeno i stočni grašak. Farma ima vlastitu mješaonu stočne hrane. Od okolnih poljoprivrednih proizvođača farma kupuje sjeno i viškove njihovih poljoprivrednih proizvoda, prije svega žitarice i kukuruz. Proizvodnja sira trapista u samostanu Marija Zvijezda pokrenuta je 1882. godine. Zemljoradnička zadruga Livač uspjela je zaštititi nazivi i logo sira trapist kod Instituta za intelektualno vlasništvo Bosne i Hercegovine 2009. godine i kod Svjetske organizacije za intelektualno vlasništvo u Ženevi. Uvode se standardi ISO 9001 i HACCP. Danas se proizvodi oko 2-2,5 tone sira mjesečno sa ciljem povećanja kapaciteta. Sir je dobio razna priznanja na svim manifestacijama na kojima se pojavio. Postoji poslovna jedinica u samostanu Marija Zvijezda u Banja Luci gdje se prodaje sir trapist. Cilj je da se dostigne proizvodnja 5 tona sira mjesečno. Pored originalnog sira trapista, počeli smo sa proizvodnjom i tvrdih sireva, a u planu je uvođenje i novih proizvoda. U sklopu farme, a posebno sa izgradnjom nove štale, započeta je 2006. godine realizacija ideje za proizvodnju električne energije iz bioplina koji nastaje fermentacijom iz stajnjaka.
naša zadruga ide sa uvođenjem novih tehnologija, tako da imamo i postavljeno prvo postrojenje za proizvodnju električne energije iz stajnjaka i na taj način pokušavamo da edukujemo naše poljoprivredne proizvođače oko zaštite same životne sredine, a da im pokažemo kako na pravilan način mogu da upravljaju sa stajskim gnojem. Jedan od motiva dalje je također i mogućnost da možda kroz taj naš rad, kroz tu našu zadrugu, uspijemo ostvariti neka sredstva kako bi Caritas mogao financirati svoj karitativni rad. Dakle, vidimo, imamo trostruku zapravo nakanu. Jedno je zapošljavati ljude, dati im mogućnost da rade i da žive od svoga rada. Drugo je nove ideje donijeti na ovo područje. I treće jeste možda sredstva osigurati na taj način za karitativni rad.